u 19, zajednička u četvrtak u 9. ujutro počinje duhovna obnova, znači preko puta škole Tone Peruško, osnovne škole i onda popodne počinje opet u 18 sati. Cilj je, znači već smo probili i broj, više ljudi nego što smo planirali, što je bilo i za očekivat i znači nije problem, nekako ćemo mi to utrpati, strpati, ali to nije poanta poanta je da razumijete gdje dolazite. Znači, dolazite u jedan prostor, u jednu dimenziju koja nije obična služba. Znači, došao sam tu, odslušao sam nešto, idem doma i već na putu do doma zaboravim šta sam čuo ili pola toga zaboravim. Znači, duhovna obnova je za ljude koji ozbiljno misle. Znači, za one koji su najozbiljniji, za one koji su spremni stati i satima stajati u tišini ili bilo čemu, dok god se ne izlije. Ono. Biće puno vremena za razgovore, za interakciju. Steven Hedges, ovaj, ja kažem ono kod Derek Prince, ajde je, na neki način, ovaj, vodit će tu duhovno. molit ćemo zajedno, molit će se za nas. On je stvarno ovaj, i tu knjigu napisao o duhovnim darovima, krštenju duhu, bit će molito za krštenje duhom, bit će molito za duhovne darove. Cilj nam je, želja nam je da uđemo u ono zašto molimo i da ljudi počnu funkcionirati o duhovnim darovima znači da ne ovise svi o meni ili o njemu ili o njoj nego da svaki od nas uđe u puninu onoga što bog ima za njega dođe u svrhu dakle evo to je možda jedini uvjet za koji bi vas ja u startu ovaj što kaže Pavle, zaklinjem vas u ime gospodine isa krista evo ja vas ne zaklinjem ali niti vas ne proklinjem ali vas stvarno želim ovaj Uh, nekako uputiti na to, uh, budite ozbiljni ako stvarno želite doći na ovu duhovnu obnovu. Okay? I budite uključeni, znači uključeni. A ako ne možete doći ujutro, doćite navečer, 50% bi neko bilo minimalno, jer nema smisla da dolazite tamo ako možete doći dva sata u tri dana. Mislim, a zauzimate mjesto nekome koji je slobodan, ljudi će doći izvan pule i... Znači, ljudi su to ozbiljno shvatili. Tako da, bit će šarolika ekipa i to je dobro. Namjerno smo izabrali drugi prostor. Ja sam inzistirao na tome da ne bude ovdje, jer ovdje smo već nekako navikli, već imamo u glavi cijeli prostor. Idemo negdje gdje nikad niste bili prije. I sam prostor već čini promjenu. Ovaj. A kamoli ono što se bude događalo. U nedjelju imamo službu sa Stevenom, bit će dobro, molit ćemo i u nedjelju, za krštenje duhom, ali znači svi koji ste ispunili prijavnicu ovaj, i ostavili je tamo onoj košarici ili dajte Mirjani slobodno, imate na programu zapisan i e-mail na koji se možete javiti, možete si online prijaviti, znači posve je sve jedno. Uštedite si novac, mislili smo staviti kotizaciju, samo zato da ljudi poštuju ono što se radi. Jer ljudi neki put, ma, ovdje u Hosani je sve džaba, džabalesku, i onda ti znaš ono, tata, koja je razlika između džaba i, i, kako ide ono? Između džaba i, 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 besplatno, da. Između džaba i besplatno. Pa kaže, to ti je sine, recimo, ti ideš u školu besplatno, ali džaba ti je. Ono, to ti je džaba i besplatno. Tako da, da, ja, da, ne, ne bi volio, ne bi volio, da vam kažem, ne bi stvarno volio, uopće, da ova duhovna obnova za neke od vas bude besplatno i džaba. Ali onda smo rekli nećemo staviti nikakvu kotizaciju iz razloga da si možete kupiti knjigu. I da možete studirati i pročavati. Šta Bog kaže? Ljudi, ovdje ne bi smjelo biti bolesnih, vjerujte mi. Odbačenih, ljudi u depresiji. S ovim slučanom, ovdje bi ljudi trebali doći kakvi god dođu. I otići vani transformirani. A zato nam je Bog dao duhovne darove to je oružje koje nam je Bog dao da se suprotstavimo svakoj sili tame. I dok ne dođemo do tog mjesta ne bi trebali imati mir. Amen. Ok, dakle, ako još niste ispunili prijavnicu, evo još ne znam i da li koliko ih tamo ima, ispunite. U srijedu se vidimo u 19 sati i onda ćemo još jedan ponoviti za četvrtak. U srijedu u 19 smo zajedno na molitvi. Haleluja. Boži mir i Boži blagoslov. Nek bude s vama. Kroz čitav tjedan. Amen. Stavi neko slavljenje istarsko ako imaš.